Pa to nije prvi put, ali svakako sjednica dvije vlade, dva entiteta govori o tome da fokus na rješavanju prioriteta i projekata treba da bude tamo gdje je ustavno nadležno za to, a to su entiteti. Ja kao predsjednik Republike pozdravljam inicijativu i pozdravljam održavanje zajedničke sjednice dvije vlade. Veoma brzo će doći do održavanja zajedničke sjednice vlade Srbije i Republike Srpske, onako kako smo razgovarali sa predsjednikom Vučićem, i tamo ćemo razgovarati o sličnim temama, a nismo protivni da to sa nekim drugim vladama u regionu činimo.